Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Radosna vijest, u kojoj vam donosimo reportažu o Centru za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači Split, koji ove godine obilježava 50. obljetnicu postojanja. Centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači Split započeo je svoj rad davne 1971. godine kao specijalni školski centar. Kako je sustav obrazovanja i socijalne skrbi napredovao, tako je napredovao i centar koji je postao jedan od najvećih centara za pružanje socijalnih usluga na području Splitsko-dalmatinske županije, a čiji je osnivač Republika Hrvatska. Centar Juraj Bonači ima dvojnu djelatnost, djelatnost odgoja i obrazovanja koji se radi po pravilniku osnovno i srednjoškolskom obrazovanju i djelatnost socijalne skrbi, znači pružamo jednu široku lepezu socijalnih usluga. Od rane intervencije psihosocijalne podrške, od boravka, znači dnevnog, poludnevnog i cjelodnevnog. I evo sad smo kroz projekte koje smo aplicirali, projekte za Europsku uniju, smo dobili 3 projekta i krenuli smo u širenje jedne nove socijalne usluge, usluge organiziranog stanovanja, znači u procesu deinstitucionalizacije i transformacije, tako da evo i to je jedna novina u našem centru. Centar sveukupno ima 650 korisnika od djece, mladih i odraslih u Splitu i podružnicama u Sinju i Makarskoj. Mi se brinemo za djecu, mlade i odrasle sa intelektualnim teškoćama. Evo, kod nas su korisnici sa intelektualnim poteškoćama i sa visokim, ima višestrukih oštećenja. Jeli? Nekako evo, se trudimo da kroz različite edukacije i poticanje stručnih kadar da nam bude što educiraniji i da prati sve ove nove tehnologije, tako da se moram izvjesno pohvaliti moj stručni kadar koji se toliko trudi i educira, tako da sve novine koje imamo i poteškoće koje nalazimo kod naših učenika, korisnika, uspijevamo, evo, ja se nadam što je prepoznato, dobro radimo. Iako imaju 200 zaposlenih djelatnika, u ovakvim zanimanjima uvijek je potreban stručnjak više radi individualnijeg pristupa osobi i njezinoj poteškoći. Deficit je stručnog kadra, deficit je zanimanja, znači od defektologa, rehabilitatora, logopeda, socijalnih pedagoga, terapeuta, senzorne integracije, fizioterapeuta, kineziterapeuta, likovnog terapeuta, glazbenog terapeuta. Mi sve to imamo. Međutim, imamo problem kada je dolazi do bolovanja ili kad znači, djelatnici imaju svoje prava. Mi jednostavno teško dolazimo do zamjene, do stručnog kadra. Ravnateljica Čotić 30 godina radi u centru, a na mjestu ravnateljice ovo joj je 5. godina. Moj pokretač u radu je uvijek bio Bog i na mom mjestu gdje jesam, vjerujem da me je dragi Isus postavio, ima sve svoje razloge, više puta rečem što vam je ovo trebalo, a onda kada se dešavaju neke lijepe stvari kao i ovi projekti ili bilo što, kada pomislim da mojim koristima treba nešto, jednostavno dragi Bog providi, jel? A kao zahvalno za sve to su darovi koji moji korisnici svojim roditeljima kad idu na hodočašća ili slično, oni uvijek meni, sjetu se mene, pomogli se, donesu mi jedan suvenirčić. Evo, sad su bili nedavno u svetištu Gospe Fatimske, donijeli su mi i krunicu blagoslovljenu i kipić Gospe Fatimske. Posebno mjesto ja to stavim, moj mali oltarić u mome uredu, koji svaki put kad je teško pogledam, daje mi snagu da idem naprijed i da jednostavno ovu radost koju korisnici meni daju, znači te jedne, to su jedne posebni anđeli, ja ih nazivam, ne duše koje nisu opterećene, koje su pune osmijeha i radosti, su dar nama u suštini i jednostavno oni nas napunjuju i kako ih ne zahvaliti. Jel? To zajedništvo, znači roditelja, korisnika i djelatnika je jako značajno. Jedno tako možete napredovati, jel? I svaki naš izlet koji smo imali bio je susret da prvo idemo na misu, jel? I stvarno smo išli na misu i poslije toga je bilo opuštenost, radost, jel? Ono što ovaj jedan izlet može, jel? Tako da mi je to izuzetno drago što roditelji rado prihvaćaju i što žele, vidimo da to da im to isto puno znači. I lijepo je to, evo i kad sam postala ravnatelj, što mi je jako drago, prvi moj susret, moje predstavljanje, kako vidim centar i kako planiran vodi centar, je bila njihova želja da bi željeli da se njihova djeca
krizmaju, pričeste, sve to. I evo, u suradnji sa našom župom Svetog Andrije, sa župnikom Don Ivanom Ćotićem, smo i organizirali da tako svake godine, evo već tradicionalno ovo je četvrta godina, organiziramo svetu pričest, znači i ovaj svetu sakrament svete potvrde, evo upravo 12.6. se sad pripremamo i to bude uistinu veličanstveno i jednostavno posebna jedan duh, jedna posebna atmosfera, jeli, gdje jednostavno toliko radosti, toliko miline i topline ljubavi Božje. U centru već 25 godina radi logopetkinja Marina Božić-Bakušić. Od toga je zadnjih 5 godina voditeljica odjela za pružanje izvan institucionalnih usluga. 3 dana radi kao logopedica u područnom odjeljenju u Sinju, a 2 dana radi kao voditeljica tima terapeuta. Uz broj koji smo dobili prije 2 godine ima nas 14 u timu i trenutno na ranoj intervenciji imamo 207 djece. Je li teško? Izazovno je, nije teško, to je zapravo naš izbor i naša ljubav. Svakom djetetu, ali i njegovom roditelju, pristupa s puno pažnje i ljubavi. Kod nas su djeca uglavnom sa većim poteškoćama u razvoju, međutim ono što se trudimo je ne da nam dijete dobije samo jednu terapiju u tjedan, već zapravo da bude sveobuhvatno. Mi nudimo edukacijsku rehabilitaciju, senzornu terapiju, logoterapiju, ranu intervenciju i svakako psihološku podršku roditeljima. To je nešto na što smo jako ponosni, što smo zapravo nekako osjetili već u samome početku i da je roditelj pod velikim pritiskom. Jer znate, ja kao logoped kažem roditelju, znate, vi kroz ovaj tjedan bi trebali vježbati to i to. On dođe kod mog kolege koji mu kaže istu stvar, kod senzornog terapeuta istu mu stvar kaže, fizioterapeut kaže kako će vježbati sa svojim djetetom. I sad pogledajte kroz tjedan dana koliko je silno roditelj opterećen. I ono što je jako bitno i što smo zapravo prepoznali, to je podrška našim roditeljima. Centar Juraj Bonači nema predškolsku ustanovu, ali zato pružaju različite usluge djeci te dobi i ne samo onima s intelektualnim teškoćama. U ovaj odjel za pružanje izvan institucionalnih usluga dolaze djeca koja imaju bilo koju razvojnu poteškoću od prve godine do sedme godine. Nalazimo se u kabinetu psihologa, a jedna od usluga koju pružamo je neurofeedback trening. Znači, to je tretman koji radimo sa korisnicima, ali prvenstveno sa djecom koji imaju deficit pažnje, hiperaktivnost, nekako smo se na taj dio usmjerili. Kronološke dobi uglavnom do 7 godina, znači to vam je neinvazivna metoda gdje se radi na praćenju aktivnosti elektromagnetskih valova i jačanju određenih struktura u mozgu. Znači, šta je dijete više usmjerenije, njemu se pušta crtić, on dobiva povratnu informaciju preko tih elektromagnetskih valova i tako njemu crtić kontinuirano ide. Kako je dužina tretmana veća, tako se i te strukture nekako u mozgu jačaju. Ono, ciklus je negdje minimalno 20 tretmana koje se provodi 2 puta tjedno. Kućama socijalne skrbi je zapravo, postoji način na koji doći kod nas po uslugu. U zdravstvu je to preko uputnice, međutim kod nas je to preko rješenja centara za socijalnu skrb. I kada roditelj se javi centru za socijalnu skrb, a prije toga pribavi mišljenje da u zdravstvu nema mjesta, i to mu zapravo preporučuje njegov pedijatar, odnosno neuropedijatar kaže da djetetu treba rana intervencija, onda se javi centar za socijalnu skrb i za toga dolazi kod nas na timsku procjenu i nažalost najčešće i na listu čekanja. I upravo zbog toga je bila intencija da Juraj Bonači aplicira na znači fondove Europske unije gdje smo i dobili novac i s druge strane smo zaposlili 6 terapeuta i socijalnog radnika, tako da smo napravili jedan veliki iskorak. 2016. godine mi smo u ranoj intervenciji imali 50 djece, danas ih je 207. Logopetkinja Božić-Bakušić svoj posao ne gleda kao zanimanje, nego kao poslanje. Zapravo to je nekakav input od mog djetinjstva, vjera. I zapravo i u trenutku kada čovjek i odluta možda kroz nekako svoje mladenaštvo, kada dobije temelj na području vjere, onda se ima gdje i vratiti. A zapravo je jedna rečenica koja je mene obilježila i moj zapravo i privatni i poslovni dio je jednoga dana kad dođeš pred Boga, a on te upita što si uradio sa djetetom koje sam ti povjerio.
Tako da ja gledam ovu djecu s kojom radim, pa i kolege s kojima radim, kao ljude i kao djecu koja su mi povjerene u mom poslanju. Svoje poslanje vjeroučiteljice u centru Juraj Bonači već treću godinu vrši vjeroučiteljica Melita Luetić, koja istodobno radi u srednjoj turističkoj školi u Splitu. Meni je ovo druga planeta, ali planeta na kojoj, koja je stvarno puna i ljubavi, i zagrljaja, i dodira, i za razliku od turističke koja je isto škola sa, ima isto razrede koje imaju djecu sa posebnim potrebama, ali ovdje su baš svi takvi. Tako da, ali ljubav, zajedništvo je i ovdje i tamo. I kad bi morala birati, ne znam šta bi izabrala. Ja kad sam došla ovdje, meni je suradnja sa ravnateljicom, stručnom službom, kolegama, njihova pomoć uvijek bila od koristi u smislu kako ću pristupiti svakom djetetu. Znači, od onih najosnovnijih, najvažnijih stvari do susreta sa vjerom, sa euharistijom. Mi se spremamo za sakramente. Ove godine, ako Bog da, evo u 6. mjesecu imamo primanje sakramenta krizme i pričesti. I meni je, recimo, olakšalo to što mi je suradnja svih kolega, djece, znači oni svi zajedno sudjeluju u pripremi, u vjeronauku, u kad je Božićne priredbe, Uskrs, tako da to je, recimo, jedna dobra strana ovog suživota našeg u centru. Da ovdje uistinu vlada dobra atmosfera, uvjerili su nas ovi daroviti momci i djevojke koji vole pjevati, sportom se baviti, engleski govoriti. Ja volim čitati engleske knjige. Pa daj nam reci nešto na engleski. How are you? Good, love me tender, love me true, never let me go. For my darling, I love you, never let me go. Voliš da ti pjevati, čitati engleski? Da. Ote, hajduće. Bravo, možeš malo otpjevaj, ajde. Hajduće, Srbije su se svoje. Bravo. Ja ti pometen. A koji si razred? Sedni za kuharu. Kuhar, voliš kuhar. Rodio tam vašeto 9. i 5. Aha. Ima friend Mario. To ti je najbolji prijatelj. Da, friend. Friend. Jel voliš engleski? Da. Onako, Harry Hutter. Da. Koje još, šta još voliš, recimo? Ja volim krat, ne? Aha. Voliš neki sport? Da, volim sport. Nogome, košata. Odlično. Koji ti je najbolji nogometaš? Luka. Iga nogome, ja i Luka. Kad ti dan vetera. Ja volim hajdute. Bravo, Josipe, znam ja da ti to voliš. Ja sam Ivan Lavišić, dolazi s 7. razreda, uspolja suča glazbu i uči trenija trenastiku sa lotnogometnu košarku. Vi ste zvijezda mala, kosičko si ravi znala. Bravo, Ivano. Od listopada 2020. godine centar Juraj Bonači kroz projekt Zajedno sretni, financiran sredstvima Europske unije, započeo s pružanjem usluge organiziranog stanovanja. Ovaj projekt Zajedno sretni, to je podrška deinstitucionalizaciji i prevenciji institucionalizacije osoba s intelektualnim poteškoćama. I u principu putem tog projekta mi smo omogućili uslugu za ukupno 12 korisnika, 6 na području Splita i 6 na području Makarske, koji su dakle prešli iz odjela smještaja u stambenu jedinicu. Za njih to konkretno znači da su nakon cijelog života što su proveli u odjelu smještaja, dakle u domu, po prvi put dobili nešto što je njihovo, dakle njihov stan, i po prvi put znaju zapravo što to znači i brinuti se za sebe. Tu stanu imaju podršku 24 sata, dakle uvijek je s njima jedna asistentica u organiziranom stanovanju koja im pruža podršku u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Ujutro rano kad se dignemo u 6 sati i onda pijemo kavu, skupimo se svi do 8, doručkujemo, popijemo terapiju, posredimo sobu, robu, spremimo sve što imamo, za ručak pripremamo,
oni su glavni aktari, jel? Moraju da, biti. Znači, guljenje, mrkve. Znači, kompletna priprema ručka je isključivo njihova. Začine normalno ja stavljam jer oni nemaju nekad ni granice. Uglavnom, poslije ručka je suđe, sređivanje, sve sami obavljaju. Iza ručka idu na dnevni odmor od 1 do 4. Onda poslije iza 4 popijemo ponovo kavu, malo prošetamo po plaži, idemo malo do dućana, ispunimo dan uglavnom. Tih 12 sati stvarno prođe interesantno. Mislim, oni su u sveme sve uče i koliko god je njima zanimljivo, toliko je i meni zanimljivo. Tako da nije mi ništa teško, za njih mi zbilja nije teško. Meni su svi prijatelji, zato se Željko mi je prijatelj, Marin i Draže, svi su mi od njih nabrali prijatelji, jedine kuva je kao pomaga tetama. Bavim se sportom, plivanjem i svim sportovima i lipo mi ode u stanu i dobar sam s njima sam dobar, sa njih moji kolega od njih petero i tako i ba sam sritan i lipo mi je u stanu i lipo radimo, čistimo, metemo, peremo sve šta nas god reći i zaposlija sam se ja i jedan moj prijatelj Marin u tu ujaru na jedno mjesto i pa bravo. I još sam prije bio u Nadaline 2016. godine. Prije sam radio za oni aspirator, projekt Aspira i to je bilo za pomoćnog kuhara i jako mi se svidilo. Imam 28 godina, radim u frizera, treniram taekwondo, kuvam ovdje, pomažem i najdraža mi je Monika, ona mi je kao sestra. I volim sve prijatelje iz stana, lipo mi je s njima i druži se, pi kavu i tako. Sad se pripremam za krizmu 12.6. A reci mi što ti to znači, je li moliš Boga? Da. Uh-huh. Kako, koje molitve voliš? Svakakve. Uh-huh. Bravo. I sretna sam radi krizme, da. A moja zadaća je zapravo podrška našim korisnicima u njihovom svakodnevnom funkcioniranju, znači u biti neka veza između znači lokalne zajednice, između tog ostvarivanja njihovih prava i slično, informativnog karaktera, savjetodavnog karaktera, znači tu sam podrška u cijelom smislu. Meni vjera zapravo predstavlja jednu snagu, poticaj, motiv, utjehu, biti vjera mi je ono čitav jedan pokretač mog života i funkcioniranja. Kao da smo jedna obitelj zapravo, jedna velika obitelj gdje se i svađamo i mirimo i pokušavamo ih nekako podučiti nekim i životnim vrijednostima i snalaženju u životu, pa je tako i troje naših, dakle Željko, Ivana i Dražen su završili osposobljavanje za pomoćnog kuhara i nekako idući korak na nje pokušati ih plasirati na tržište rada kako bi vodili nekakav polusamostalan život u zajednici, kako bi nešto i priređivali, da dobiju zapravo nekakav osjećaj da su jednak i članovi društva kao i mi svi ostali. Osobe s intelektualnim teškoćama po navršenoj 21. godini mogu postati korisnici odjela za pružanje socijalnih usluga osobama s intelektualnim oštećenjima na splitskim Firulama. Tu imamo dva odjela, odjel za pružanje socijalnih usluga osobama s intelektualnim oštećenjima i odjel za pružanje socijalnih usluga osobama iz spektra autizma. Što se tiče odjela za odrasle osobe iz spektra autizma, ono trenutačno skrbi o 23 korisnika i ono pruža uslugu smještaja. O njima skrbi cijeli tim koji se sastoji od rehabilitatora, radnog terapeuta, radnog instruktora, njegovateljica, medicinskog osoblja. A što se tiče odjela za pružanje socijalnih usluga osobama s intelektualnim oštećenjima, tu se pruža usluga cjelodnevnog i poludnevnog boravka. Znači cjelodnevni je od 6 do 10 sati dnevno, a poludnevni od 4 do 6 sati, te pružamo još uslugu psihosocijalne podrške. Također, tijekom tog boravka njihovog na odjelu osigurana je prehrana, njega i skrb, radne aktivnosti koje vode radni instruktori svake pojedine radionice, te su osigurani tretmani stručnih radnika, rehabilitatora, psihologa, likovnog terapeuta, kinezijologa i socijalnog radnika i također radimo na provođenju kvalitetnog slobodnog vremena.
nekako cilj svih nas zaposlenika je da im povećamo kvalitetu života, obogatimo sadržaje i puno radimo na povećanju samostalnosti u svakodnevnim vještinama. Pa smo tako aplicirali projekt i dobili smo projekt iz Europskog socijalnog fonda pod nazivom Za bolji život. Kroz projekt smo zaposlili na puno radno vrijeme radnu instruktoricu za hortikulturu, tako da evo iskoristili smo tu našu zelenu površinu koju oni sad uređuju, posadili smo razno bilje, ukrasno cvijeće, povrtne kulture i također kroz projekt imamo sportske aktivnosti, izlete, vikend programe, studijska putovanja u ustanove srodne našoj. I ono što je najbitnije, mi vidimo osmijeh na njihovim licima, a to je bit svega, znači da idemo dobrim putem, da dobro radimo i to je u konačnici cilj, njihovo zadovoljstvo. Odjel broji 199 korisnika dislociranih na tri lokacije s različitim radionicama. Izrađuju tako različite suvenire od keramike, drveta, fasade dalmatinskih kuća, pozivnice i zahvalnice za vjenčanja, kartonske ambalaže koje isporučuju različitim tvrtkama, torbe i tepihe, slike i drugo. Ja radim jedan brod sa krep papirom, izrađen sa kuglicama. I onda se to, i to kad se završi, onda se to pokloni koga najviše voliš. Toni voli i svoju župu Svetoga Josipa na Mertojaku, te rado pravi crkve i motive iz prirode. Centar Juraj Bonači priprema svoje prigodne izložbe za Božić i Uskrs u City Centru One u Splitu. Za kraj smo vam ostavili dio Željkove recitacije, koju će izrecitirati 12. lipnja na podjeli sakramenta Svete potvrde na Sućidru u Splitu. Dobro jutro Bože i hvala ti 100 puta za ovaj dan, hvala što se danas ispunja moj san. Daj da uvijek budem tvoj, a ti budi sunce. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u Radosnoj vijesti. Do sljedećega puta u isto vrijeme, lijep pozdrav! Ne brini se što ćeš jesti pit, ne brini se što je sad u džiru, iza skromnim stolom bit ćeš sit, ako dušu pokloniš pastiru. Upitaj se je li ljubim svijet, upitaj se mogu li još više, zalud nam je svakodnevni let, ako siromaška tope kiše. Jedna kap ljubavi može cijeli svijet spasiti, jedna riječ gospodnja kad vidiš lažni sjaj. Ustani kad nitko drugi neće, dobro djelo vodi te u raj i pred lice raspetoga sliječe.
jednaka ljubavi.